Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Danas ćemo učiti o predikatnoj rečenici. Što ćete naučiti danas? Ponovit ćete razliku između imenskoga i glagolskoga predikata. Naučit ćete prepoznati predikatnu rečenicu. Naučit ćete preoblikovati jednostavnu rečenicu s imenskim predikatom u predikatnu zavisno složenu rečenicu. Naučit ćete preoblikovati zavisno složenu predikatnu rečenicu u jednostavnu rečenicu s imenskim predikatom. Uočit ćete kojim vezničkim riječima povezujemo surečenice u predikatnoj rečenici. I naučit ćete koliko se često predikatna rečenica pojavljuje u inverziji i kako ju tada zapisujemo. Pa krenimo. Promotrite prvu rečenicu. To je bilo iznenađenje. Podcrtajte predikat u ovoj rečenici. Predikat je bilo iznenađenje. Ovaj se predikat sastoji od dva dijela. Prvi je dio je bilo i drugi iznenađenje. Što je po vrsti riječi je bilo, a što iznenađenje? Je bilo je pomoćni glagol biti u perfektu, a iznenađenje je po vrsti riječi imenica. Kako nazivamo predikat koji je izrečen pomoćnim glagolom biti u nekom glagolskom obliku i nekom imenskom riječju, imenicom, pridjevom, zamjenicom ili brojem? Takav predikat nazivamo imenski predikat. Promotrimo sljedeću rečenicu. Preskakivali smo golemo kamenje. Podcrtajmo predikat u ovoj rečenici. Predikat je, preskakivali smo. Što je po vrsti riječi preskakivali smo? Naravno, riječ je o glagolu u perfektu. Prisjetite se kako nazivamo predikat koji je izrečen glagolom u nekom glagolskom obliku. Takav predikat nazivamo glagolski predikat. Dakle, postoje dvije vrste predikata. Imenski predikat koji je izrečen pomoćnim glagolom biti u nekom glagolskom obliku i imenskom riječju, te glagolski predikat koji je izrečen glagolom u nekom glagolskom obliku. Sada ćemo naučiti kako prepoznati predikatnu rečenicu. Promotrite sljedeću rečenicu. Sreća je kad su svi oko mene nasmijani. Dokažimo da je rečenica složena. Podcrtajte predikate. Predikati su su nasmijani. Okumitom crtom označite granicu među surečenicama. Granica je ispred riječi kad, a kad je veznička riječ kojom smo povezali dvije surečenice u zavisno složenu rečenicu. Promotrimo prvu surečenicu i drugu surečenicu. Prva surečenica je glavna, jer nema na početku vezničke riječi, a druga surečenica je zavisna, ne može stajati samostalno i na njezinu početku nalazi se veznička riječ kad. Čime je izrečen predikat u glavnoj surečenici? Što je po vrsti riječi? Je pomoćni glagol biti. Može li pomoćni glagol biti stajati samostalno u službi predikata? Ne može. Najčešće pomoćni glagol biti traži svoju dopunu s kojom zajedno čini imenski predikat. Ovdje u glavnoj surečenici imamo nepotpuni predikat, pa je samim time i ta glavna surečenica nepotpuna. Kada je u glavnoj surečenici nepotpun predikat, znači nepotpun imenski predikat, tada se zavisna surečenica uvrštava u glavnu na mjesto njezina imenskog predikata, pa takvu rečenicu nazivamo predikatna rečenica. Kada bismo ovu rečenicu preoblikovali u jednostavnu, dobili bismo otprilike rečenicu koja bi glasila sreća je nasmijani ljudi oko mene. Ili sreća su nasmijani ljudi oko mene. Znači dobili bismo imenski predikat. Dakle, predikatna rečenica jest rečenica
u kojoj se zavisna surečenica uvrštava u glavnu surečenicu na mjesto imenskoga dijela imenskoga predikata. A predikatnu rečenicu prepoznajemo po tome što u glavnoj surečenici nije izrečen potpuni imenski predikat, već samo pomoćni glagol biti u nekome glagolskom obliku. Pogledajmo kako ćemo preoblikovati jednostavnu rečenicu s imenskim predikatom u predikatnu rečenicu. Promotrimo primjer. Iva je najljepša. Podcrtajmo u ovoj rečenici predikat. Predikat je najljepša. Hajdemo sada zajedno preoblikovati ovu jednostavnu rečenicu u složenu rečenicu, i to predikatnu. Kako ćemo to učiniti? Učinit ćemo tako da prepišemo kao glavnu surečenicu onaj dio koji čini ispred imenskog predikata plus pomoćni glagol biti i tu ćemo sada staviti neku vezničku riječ, u ovom slučaju da. Iva je, da, i pokušajmo sada ovaj imenski dio imenskog predikata najljepša, znači ovaj pridjev, prepričati tako da od njega dobijemo zavisnu surečenicu. Iva je, da ljepša ne može biti. Dokažimo da je rečenica složena. Koji su predikati u ovoj rečenici? Je, ljepša ne može biti. Nađimo granicu među ovim dvijema surečenicama. Granica se nalazi ispred riječi da, a riječ da, odnosno veznik da, povezuje ove dvije surečenice. Jesmo li dobili predikatnu rečenicu? Pogledajmo čime smo izrekli predikat u glavnoj surečenici. Predikat je nepotpun jer je izrečen samo pomoćnim glagolom biti. I vidimo da smo uspješno imenski dio predikata najljepša prepričali u zavisnu surečenicu da ljepša ne može biti. I u toj rečenici imamo predikat ljepša ne može biti i dobili smo predikatnu rečenicu. Pogledajmo obrnuti postupak kada preoblikujemo predikatnu rečenicu u jednostavnu rečenicu. Promotrimo rečenicu. Večer je kakvu nismo mogli zamisliti. Dokažimo da je ova rečenica složena. Predikati su je i nismo mogli zamisliti. Gdje je granica među ovim surečenicama? Granica je ispred riječi kakvu, a kakvu, odnosna zamjenica kakvu, je riječ kojom smo povezali ove dvije surečenice. Jesmo li dobili predikatnu rečenicu? Jesmo, jer u glavnoj surečenici predikat je samo pomoćni glagol biti, a cijela zavisna surečenica, kakvu nismo mogli zamisliti, odnosi se prema glavnoj kao njegov imenski dio. Hajdemo sada ovu složenu rečenicu preoblikovati u jednostavnu. Kako ćemo to učiniti? Tako da cijelu zavisnu surečenicu, kakvu nismo mogli zamisliti, pokušamo sažeti u 1 do 2 riječi. Večer je nezamisliva. Znači, mi smo dobili jednostavnu rečenicu s predikatom je nezamisliva. Je nezamisliva je imenski predikat. I vidimo da smo cijelu zavisnu surečenicu, kakvu nismo mogli zamisliti, preoblikovali u imenski dio imenskog predikata nezamisliva. Zapamtimo, preoblikom zavisno složene predikatne rečenice uvijek ćemo dobiti jednostavnu rečenicu s imenskim predikatom. Pogledajmo kojim smo vezničkim riječima povezivali surečenice u zavisno složenoj predikatnoj rečenici. Promotrimo te vezničke riječi na današnjim primjerima. Sreća je kad su svi oko mene nasmijani. U ovoj rečenici 2 smo surečenice povezali prilogom kad. Iva je da ljepša ne može biti. U ovoj smo rečenici 2 surečenice povezali pravim veznikom da. Večer je kakvu nismo mogli zamisliti. U ovoj smo rečenici surečenice povezali odnosnom zamjenicom kakvu.
Možemo zaključiti prema ovome da u predikatnoj rečenici nema prepoznatljivih veznika. Dakle, predikatnu rečenicu ne možemo odrediti prema vezniku, jer u predikatnoj rečenici službu veznika mogu imati pravi veznici i prilozi i odnosne zamjenice. Predikatnu ćemo rečenicu prepoznati tako kada uočimo da u glavnoj surečenici je nepotpuno imenski predikat, onda znamo da zavisna surečenica je predikatna, jer će se uvrstiti u glavnu na mjesto njezina imenskog predikata. Pogledajmo u kojim ćemo situacijama pisati zarez u predikatnoj rečenici. Zapišimo rečenicu. Oni su koje smo pozvali. Dokažimo da je rečenica složena. Predikati su i smo pozvali. Gdje je granica između surečenice? Ispred odnosne zamjenice koje, a koje je veznička riječ. Pogledajmo u kakvom su poretku surečenice u ovoj rečenici. Oni su je glavna surečenica koje smo pozvali zavisna. Kada je na prvom mjestu glavna surečenica, na drugom zavisna, kažemo da je riječ o uobičajenom poretku surečenica. Zamijenimo poredak surečenica u ovoj zavisno složenoj rečenici. Koju ste rečenicu dobili? Ako ste dobili oblik koje smo pozvali, oni su, tada ste točno preoblikovali rečenicu. Kako nazivamo poredak surečenica kada je na prvom mjestu zavisna, a na drugom glavna? Nazivamo inverzija. Prisjetimo se, koje pravopisno pravilo vrijedi za pisanje surečenica u inverziji? U inverziji se surečenice odvajaju zarezom. Znači, iza zavisne surečenice moramo pisati zarez. Pa ćemo u ovoj rečenici koje smo pozvali iza nje napisati zarez i na taj način smo označili inverziju. Inače, predikatne rečenice rijetko se pojavljuju u inverziji. Puno su češće u uobičajenom poretku. Za kraj, riješite zadatke. U prvom zadatku preoblikujte jednostavne rečenice u predikatne rečenice. Vatromet je predivan, glazba je preglasna. A u drugome zadatku preoblikujte predikatne rečenice u jednostavne. Sreća je što smo veseli, jelo je da ga nitko ne želi jesti. Sretno s rješavanjem zadataka. Pozdrav do našeg sljedećeg susreta.